Srdačan pozdrav dragi gledatelji i dobrodošli u emisiju Turizam OK. Danas ćemo razgovarati o ulozi manifestacije u promociji destinacije. Nalazimo se ovdje u Vinkuranu, u kamenolomu Cave Romane. Odabrali smo ovako jedan hladan i burovit dan. O ovoj temi ćemo razgovarati sa direktorom turističke zajednice Medulina, gospodinom Aldom Dobrovcem. Aldo, dobrodošli u novi nastavak ciklusa emisija Turizam OK. U Vinkuranskom kamenolomu razgovaramo o ulozi destinacije u promociji manifestacija. Ovaj kamenolom je u punom smislu riječi to opravdao. Pa da, mislim, manifestacije su jedan od bitnih, ajmo reći, bitne ponude ili dijelova ponude neke turističke destinacije, jer kao što sam već puno puta istaknuo, gosti nakon koji dolaze ovdje na naše lijepo more, nakon što provedu dan na našim lijepim plažama, naravno na večer moraju nešto imati nekakvu zabavu jer nisu doma, nemaju svoje uobičajene poslove i obaveze, tako da imaju puno slobodnog vremena. Dakle, da, ono što je bitno za neku destinaciju je da ima nešto originalno. Zato što manifestacije, mi smo, evo sad znamo da ih u Istri imamo jako puno, da svako mjesto ima svakodnevno nekakvu manifestaciju i da je čak došlo do nekakve hiperprodukcije toga i da je dosta u zadnje vrijeme nije čak ni koordinirano, nego se događa da slične manifestacije imaju mjesta koje su jako blizu. U ostalom, cijela Istra je vrlo, vrlo mala, tako da je, ako u Umagu nešto napravite, vrlo, ako nešto interesantno, vrlo vjerojatno će gost iz Medulina također otići to pogledati. Dakle, ono što je bitno u svemu tome je originalnost. Ne? Dakle, zašto ljudi idu negdje, naprave, ne znam, veliki broj kilometara, potroše novac da otiđu na neko mjesto daleko od svog boravka. Treba biti nešto posebno, nešto što nema nigdje drugdje, i onda naravno da će oni se angažirati oko toga. To je fenomen koji nije nov, koji traje već od kad postoji civilizacija. Dakle, zašto su Cave Romane posebne? Dakle, ima puno kamenoloma na ovom svijetu, ali nema tako puno, a možda čak niti jedan rimski, ne, pogotovo neko koji nosi taj naziv, da je to rimski kamenolom. I koji je autentičan, jer se iz ovog kamenoloma vadio kamen za izgradnju Pulske arene. I ne samo, nego i još drugih građevina. Ali, recimo, tu je bio početak njegov. Dakle, sam taj naziv rimski nosi određenu veliku prednost, zato što Rim ima veliku, veliki imidž u svijetu. Mi znamo prije svega i Vatikan je tamo, a da ne govorimo o Koloseumu, cijeli toj povijesti rimskoj, koja je vrlo, vrlo, vrlo bogata. Dakle, već sve, sam taj naziv donosi marketički veliku prednost. A osim toga, ovaj kamenolom, kao što smo se do sada uvjerili u zadnjih par godina, je izvanredan prostor za održavanje manifestacije, jer je prije svega monumentalan, što se vidi iz priloženog, a osim toga vrlo je akustičan, i to je ono što mu daje veliku prednost vizualnu i tehničku smislu, da je zvuk, da je vrlo lako ga ozvučiti, odnosno može se čak i bez ozvučenja raditi manifestacije. Osim toga, prednost mu je da je blizu tih glavnih cestovnih prometa, jer praktički Ipsilon završava ovdje na 2 km od tuda. Prema tome, iz svih krajeva Istre bez problema ljudi mogu se spustiti ovdje na ovaj kamenolom. I mislim da to trebamo i dalje koristiti i unapređivati, i da definitivno ovaj kamenolom može postati, može dobiti imidž nešto poput Veronske arene.
kada smo se dogovarali i pripremali za ovu emisiju, osvrnuli smo se na period koji je za nama i onda smo došli do zaključka, odnosno vi ste znali, mene ste, moram reći, iznenadili prolaskom tako brzo vremena, da je prošlo već 7 godina od kad je ovdje održan nekako prvi događaj. To su bili oni neki počeci kad je ovdje sve nešto krenulo, a onda prošle i pretprošle godine prava eksplozija. Da, znate, od kad vam dođe ideja, uvijek mora proći određeno vrijeme, jer prije svega vi morate uvjeriti javnost da je to nešto dobro. Jer praktički za kave romane je znao jako mali broj ljudi, pogotovo ga nisu doživljavali kao nekakav koncertni prostor. Dakle, mi smo, ja osobno, vozim biciklu, to mi je glavni sport i onda sam često u obilasku općine, obilazim staze koje smo postavili, kontroliram, ajmo reći, na neki način. Tako da ja vidim u tom obilasku i neke stvari koje mnogi ne vide. Ne? Jednostavno je tako jer sam mobilan. Tako da sam, evo, prije dosta godina, jedno prije 8 godina, sam, ja sam za kave znao prije, ja sam tu i prije 20 godina bio kad smo prvu tu kiparsku koloniju tada bili promovirali i su financirali. Međutim, tada je još on bio u nekoj vrsti eksploatacije i koncesije sa kamenom, kamen Pazin nije imao tu koncesiju, tako da nije onda bilo razloga da razmišljamo o nečem drugome. Međutim, nakon toga kada je Kamen Pazin izgubio koncesiju, u stvari država je donijela odluku da se svi kamenolomi koji su na 1 km, 1,5 km od mora ugase, da ne mogu biti u eksploataciji. Tada sam ja taj kamenolom onda u tom trenutku doživio kao mogućnost nečeg drugoga, dakle, kao jednog lijepog koncertnog prostora. Pogotovo što sam odmah procijenio, jer ja se isto bavim glazbom, neku ruku njegovu akustičnost, i onda sam tako je neko vrijeme nakon tog mog, ajmo reći, otkrića, doveo sam jednog tenora iz Rijeke, majstra Vojena Grbca, i s njim sam iskušao akustiku. Oba dva smo se odmah složili da je to nešto jedinstveno i to nas je podsjetilo na priču veronsku, jer ne znam, možda puno ljudi ne zna kako je Verona postala koncertni prostor. Tamo isto došao jedan njihov tenor u taj prostor, tamo je, koliko se sad prisjećam, bio nekakav prostor za sajmište, za stoku ili tako nešto. Uglavnom, bio je devastiran, kulturološki govorimo. Ne? I on kad je vidio taj prostor, pobunio se i otišao je kod gradskih vlasti i ne odmah, ali u svremenu ih je nagovorio da taj prostor pretvore u vrhunski koncertni prostor, što je na kraju i postigao. I sad, evo, mi smo sad znamo da arena Di Verona ima tokom ljetnih mjeseci svaki dan jednu veliku operu. Un solo istante i palpiti del suo bel cor senti. Sospir confondere per poco a suoi sospir. I palpiti, palpiti sentir, confondere i miei co suoi sospir. Si può morir, di più non chiedo, non chiedo. A cielo si può morir, di più non chiedo. Non chiedo.
morir. Si può morir. Je li to bila sama Verona i nekakva nit vodilja koja vas je vodila za ovo ili ste još nešto vidjeli i doživjeli? Da, ja za vrijeme mojih čestih boravaka u Austriji i prije nego sam bio direktor turističke zajednice, upoznao sam jedan prostor, St. Margareten u Burgenlandu, tamo gdje žive naše gračanske Hrvati, to je taj predio. Oni imaju jedan sličan kamenolom, ali je naravno ne tako monumentalan. I on je i danas još jedan dio u eksploataciji. A jedan dio koji je već bio, ajmo reći, eksploatiran vlasnik, to je, mislim, obitelj Esterhazy. Oni su aristokratska obitelj iz Austrijska. Pretvorili su taj prostor u vrhunski koncertni prostor i tamo i dan danas, jel, već dugi niz godina, nekih 30-ak godina se održavaju svake večeri tokom ljeta naše večeri opere. Koliko je bitna promocija ovakvih destinacija u samom turizmu? Upravo održavanje manifestacija ovdje, vjerujem da je i to jedan jako velik iskorak i za samu općinu, ali evo vidjeli smo i da je jako uspješan što se tiče samih manifestacija, pritom mislim na posjećenost. Dakle, koliko je bitno? Koliko je bitno? Bitno je jako. Mislim, ko ima takav prostor, ako ga ne iskoristi u promociji destinacije, onda, ajmo reći, travir golete nije normalan, ne? Jer ovo je, kao što sam prije rekao, jedinstveno, nema takvog prostora dva puta na našoj maloj planeti. Prema tome, ako pogledamo kako to radi Verona i kako to radi St. Margareten, onda nam je jasno koliko takav prostor može biti bitan u promociji destinacije. Dakle, Verona, jedan veliki dio, zašto ljudi dolaze u Veronu? Dolaze radi arene, radi njihovih programa i radi, naravno, i Romeo i Juliet priče koju je Shakespeare napisao prije par stoljeća. Dakle, to je ono što masovno privlači ljude u Veronu, jer gradova poput Verona ima masu u Italiji, ne? Ali jedinstven je po tome, kao što je Venecija jedinstvena po tome što je izgrađena na kanalima. Inače, Venecija kao grad ima ih također puno sličnih arhitektonski, ako izuzmemo to da je na kanalima. Prema tome, ljudi dolaze radi neke priče, radi neke posebnosti. I zato to treba iskoristiti, onaj koji ima takvu priču mora iskoristiti za poticanje i za promociju destinacije. Sus filia, te quo procreta.
gazelle come cvjet. Nakon svega onoga što smo doživjeli lani i preklani, a onda u vašim planovima i projektima i puno prije, možemo reći da je ovo zaista pun pogodak. Kako ste vi zadovoljni? Velika imena su bila jako dobro ispunjena. Pa svaki autor nečega kada mu to uspije je naravno ponosan. Dakle, to je nešto što će ostati, što neće, što će imati svoj kontinuitet, sasvim uvjeren, jer javnost je to prihvatila kao gotovu stvar. Prema tome, evo, što se tiče naših planova i planova koje ima Medulinska rivijera koja upravlja u konačnosti sad ovim prostorom i turistička zajednica koja je izdvojila znatna sredstva za, i, u ovoj godini, znači 2019. pokazuje da je to bio pun pogodak i da je to sada američkotova stvar od koje se neće tako lako, ja mislim, nikad odustati. Možemo li možda reći i najaviti neka imena koja dolaze ove godine 2019. Pa možda je malo rano. Evo, imali smo baš sastanak Turistička zajednica Medulinska rivijera prije par dana i obznanit ćemo manifestacije za nekih najviše mjesec dana. Ali evo sad u ovom trenutku je o tome jako, evo sad smo tek u prvom mjesecu, tako da ćemo, evo obećavam da će za mjesec dana se znati već, ali biti će stvarno velika imena, jer smo zaključili da ako želite nešto bez obzira na tu monumentalnost, da morate dovesti velika imena ako želite da ovaj veliki prostor napunite. A tu sada trenutno imate negdje oko 1000, ukupno kada se složi 1600 sljedećih mjesta. They say son, don't give up yet, 'cause you know that down here they kill for fun. And they say son, don't give up yet, no, 'cause you know that down here they kill for fun. And they tell me son, don't give up yet, but down here they kill for fun. Don't give up yet, but down here they kill for fun. Get out, no, don't give up yet, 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 get out, no, don't give up yet. I can't stand your taste in my mouth. Hvala puno. All right. Are we enjoying ourselves so far? Yeah? Va bene. Right? There's also Italian part in the... Amazing. That's the Italian part. all right. Let's continue. I think this song reflects our Croatian side in the band. Natječaj koji je dosta složen i za koji treba vremena, ali sam uvjeren da će on biti uskoro potvrđen i da ćemo onda krenuti
u ono definitivno uređenje ovog prostora onako kako on treba, kako je zaslužio da izgleda u konačnici. U svemu ovome što smo sada pričali, što ste nam rekli, naravno da se ne samo da zaključiti, nego se može reći da je u potpunosti ovaj projekt uspio. Kako ste vi zadovoljni? Jeste li na početku očekivali da će ovo dati ovakve rezultate? Iskreno rečeno, ne, nisam imao predstavu ne u kom pravcu će to ići. Znate, bilo je tu puno problema, prije svega imovinsko-pravnih. Kad smo krenuli u to, Kamen Pazin je polagao pravo na posjedovanje ili neku vrstu, ajmo reći, vlasništva, iako nije bio nikad vlasnik države, ali recimo travergolete. Ne. Znate, kad imate neki prostor dugo godina, onda vam je nekako prirodno da je to postane vaše. Tako da je u početku bilo natezanje oko toga, jesam, nisam, onda smo morali angažirati jednu odvjetničku tvrtku koja nam je onda to dovela do kraja, barem je raščistila taj odnos je ko je vlasnik, ko nije vlasnik. Naravno, vlasnik je država i sa državom smo imali tako dosta natezanja i evo, prošle godine je potpisan ta koncesija, općina je dobila koncesiju i pravo da može realizirati svoje projekte ovdje. A ono pitanje da li sam očekivao, rekao sam nisam, ali sam evo u konačnici jako sretan da je to tako završilo. Mi dijelimo također sreću i zadovoljstvo sa vama i veselimo se što ćemo ubrzo doznati što nas očekuje ovoga ljeta. Svakako ćemo ovdje uživati i sudjelovati na brojnim događajima koje nam spremate. Da, definitivno. Evo, hvala vama što ste me pozvali da malo našim sugrađanima objasnimo šta su kaveromane, jer vidite, u tim projektima uvijek jako bitan stav javnosti, naravno, jer mi smo i općine i turistička zajednica su pripadaju javnom sektoru, dakle to je vlasništvo svih građana Republike Hrvatske, naravno prije svega stanovnika općine Medulin, i jako je bitno da njihovo mišljenje stavi. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru, hvala i vama dragi gledatelji na praćenju emisije Turizam OK. Naravno, ovo je tek prva u ciklusu za 2019. Ostanite i dalje uz naš program, mi ćemo se malo skloniti u zavitrinu, danas je ovdje poprilično hladno. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Lijep pozdrav!